Tako da će ovaj video imati čak tri dijela. Prvi dio će biti projekti u koje neću ulagati u 12. mjesecu, to je jako važno, projekti u koje neću ulagati. Drugi dio će biti dva projekta na kojima nisam zaradio novac u prošlom mjesecu. I treći dio će biti četiri projekta u koja ću konstantno od ovog današnjeg dana, od ovog trenutka do kraja ovog mjeseca konstantno ulagati novac. Koliko, kako, omjeri i tako dalje, sve ću vam pokazati. Prvo ćemo se vratiti na početak da vas pozdravim i da vas zamolim ako još niste a želite podržati još više ovakvih sati u studiju, još više videa, još više truda, jedan jedini like da date. Statistike kažu da će sada vas 70% napustiti video jer vas to živcira, jer vas to ljuti, jer vas to iritira, jer ne možete podnijeti da vam kažem da ako želite podržati razvoj ovog kanala, da date ispod jedan jedini like, tako da vi koji ste došli do ovog dijela, a još ste tu, hvala vam najljepša, idemo se baciti na sao projekti u koje neću ulagati novac. Prvo ću vam reći zašto. Zato jer je 12. mjesec će mi biti ovaj takav kaos. Imamo i privatno neke stvari, ugostiteljstvo, veliki koncerti, ono, doslovno kaos i nema vremena se baviti sa šitarama. I ove godine u 12. mjesecu neću gledati i tražiti projekte uh, božićne, uh, Santa ovaj, Santa onaj, Christmas ovaj, Christmas onaj i tako dalje. Biće ih jako puno, međutim tu gubite glavu ako sad vremena propustite neke stvari, a dogodi se nešto bitno, Ode, pometa vas, izgubili ste sve, tako da ove godine propuštam svjesno, neću niti razmišljati o takvim projektima. S druge strane, nekako sam se disciplinirao da unutar 10% držim rizična ulaganja, ima puno dobrih projekata u tih 10%, tako da neću uopće izlaziti iz iz tih nekih okvira. Ovako, dva projekta na kojima nisam napravio novac, dva projekta, jedan je Gledan je čak x2 išao prema dolje, a ja sam stavio 760 dolara tada. Pokazat ću vam prvo taj iz prošlog mjeseca. Ispred nas je Ergo. 760 dolara sam uložio. U ovom trenutku Ergo je otprilike dolje uh, x2. Sad ću vam odmah pokazati samo da znate da znate na čemu smo, je li ovo ergo, je evo ga na 1.40, znači u ovom trenutku, međutim ja sam tad isto u videu rekao, ja sam očekivao neku brzu reakciju i tako dalje kad su uzeli Twitter account od Ethereum klasika, nije se dogodilo apsolutno ništa, projekt je išao dolje, međutim na ovakvim projektima se pokaže ko svjesno ide u onu priču da se u kriptovalute ulaže isključivo ono u ovakve, ono što ste spremni zaboraviti na neko vrijeme. Tako da ne pada mi na pamet sad prodati ovo sa 50% gubitaka, zato jer vjerujem da uskoro se može dogoditi sigurno, po, pogotovo i bull run kad krene i tako dalje, da bez ikakvih problema se on može vratiti barem na onu razinu gdje sam ga uzeo tako da barem tu budem na nuli. Iako prošli mjesec ako ste pratili što sam objavljivao i tako dalje, onda ste svjesni da je žetva bila vrhunska i da jednostavno ovakvih par promašaja neće nikoga oštetiti i vi bi prvi pristali da pobjedite utakmicu sa 8-3, znači da primite 3 gola, ali da ste zabili 8. Tako da, Ergo je tu, nisam ga prodao, neću ga prodati, isto kao što neću prodati ni drugi projekt, u njega sam ušao prije par dana, to je nogometna reprezentacija Italije ima svoj token, tu sam otprilike desetak posto dolje, od, možda čak i 15, da, 15 dolje od trenutka snimanja a, videa. A, on je sada tu negdje, znači nisam ovdje snimao video, ovo ovaj, ovaj je njegov, evo recimo na sedam dana presjek, čisto da vidite kako izgleda na sedam dana, a ovo je od početka samoga kako ta to izgleda, tako da i ovdje vjerujem dugorošno da će biti sve super s ovim projektom. To su ta dva na kojima nisam, na kojima nisam uzeo neke velike i ozbiljne novce koji su ispod razine o, na koju sam ušao, međutim ne prodajem niti jedan ni dva, ostavljam neka stoji. E sada, Tema broj dva, prošli smo u koje neću ulagati, prošli smo projekte uh, na kojima nisam zaradio novac i ono što vas sada zanima je koja su to četiri projekta u 12. mjesecu na koja ću staviti fokus, na koja ću ulagati najviše. Najviše četiri projekta, sad ćemo odmah doći do toga, u 12. mjesecu ovo moram reći. U 12. mjesecu, do kraja 12. mjeseca traja će moja nagradna igra, samo da bacimo oko u ovom trenutku skupilo se 790 eura. Naš cilj je bio 10.000, još uvijek je naš cilj 10.000, vidjet ćemo kako će ljudi reagirati sada u 12. mjesecu. Imamo 28 dana i 5 sati je ostalo do kraja nagradne igre. Svaki sudionik, svaki sudionik dobiva 20 eura i svaki put kad imamo novog sudionika još 10 eura ide u ovaj pot i ovaj pot se povećava. Ako i vi želite sudjelovati, registrirajte se u opisu ovog videa na, preko linka na minjačnicu Kriptomat, kupite bilo koju kriptovalutu u vrijednosti 100 eura i dobit ćete 20 eura bonus i još ide 10 eura u ovaj pot i netko od vas će dobiti cijeli ovaj pot koji se skupi kao nagradu u jednom velikom izvlačenju. Tako da svakako sudjelujte. A ako već imate nalog na kriptomatu preko mog linka i još nikad niste izvršili kupovinu već od 100 eura, možete i vi sudjelovati i vi ćete se brojiti. Međutim, vratimo se natrag, vratimo se na ono što vas zanima. 12. mjesec, projekti u koje ću ja ulagati novac. Tržište sami ste vidjeli što se događa na tržištu. Ja jednostavno u ovom mjesecu želim da 50% svih mojih ulaganja ide u pravcu Bitcoina, znači BTC. Super cijena, trenutno 16, nešto 17 tisuća dolara, ako padne još dolje, bože moj, ja ću mu se nakloniti i kupovati, volio bi da još padne, da li će padat, neće padat, zaista ne znam, već sam tisuću puta rekao ovdje na kanalu, Bitcoin kupujem po svim mogućim cijenama i kad bude i 25 tisuća, 27 tisuća, vjerojatno ću ga i tada kupovati. Znači, 50% svega što stavim u kripto biti će Bitcoin, a broj 2, vjerojatno i pretpostavljate broj 2 će biti ADA, Cardano. Ada Cardano trenutno vrhunska cijena, dugoročno vjerujem u ovaj projekt, dugoročno, dugoročno vjerujem da će ovaj projekt ispisati povijest, da će biti velika stvar, pratite već mjesecima što se događa u kripto svijetu, Cardano u niti jednoj aferi nije spomenut, Cardano u niti jednom skandalu nije spomenut, Cardano u niti jednoj grešci nije spomenut nigdje probijanje sustava ni, ništa se ne događa opasno razvijaju stotine i stotine projekata i vjerujem da će se ovdje dogoditi jedna lijepa eksplozija uskoro idemo dalje to je 30%. posto posto svih mojih ulaganja ići će vjerojatno i to sad pretpostavljate u projekt vatreni ja sam sinoć do petpet bio budan do pet i po sam bio budan, satima sam opet kopao po ovom projektu. ako mislite da ti, te neprospavane noći dok vi spavate zaslužuju barem jedan jedini like, puno će mi značiti vaša podrška dolje ako kliknete na taj like, ako još niste, vjerujem da jeste. Ovaj, projekt Vatrani, Moji argumenti, najnoviji argumenti, noćas pogledajte video, malo je duži, preko 20 i nešto minuta. Zašto mislim da sam bio u krivu kad sam rekao da će vrijediti preko 1 dolar i zašto sam sada siguran i uvjeren, moje osobno mišljenje nije financijski savjet, nije kripto savjet, to je moje osobno mišljenje. Zašto vjerujem da će vrijediti i nekoliko dolara, 2, 3, možda 4 dolara, koji su to parametri koji će natjerati ovaj projekt da ide gore, svakako pogledajte taj video i razmislite što ćete vi s tom informacijom. Projekt broj četiri, pošto sam, moj cilj kod ovog projekta je bio prvo da imam pola miliona komada, pa mi je target bio jedan milion komada, pa sam sada došao do dva miliona komada, to je projekt Meta Hero, to je Hero, iz razloga jer sam ga baš kupio puno u zadnjem tjednu, e, biti će samo 5% mojih investicija u 12. mjesecu hiro važnije je sada da trpam na kardano, na vatrene, na bitcoin i to sam rasporedio na jedan takav način, neću ići puno u širinu, neću ići u šitare. A vas ću pozvati da sudjelujete u nagradnoj igri, link vam je u opisu ovog videa i želim vam pametna investiranja u 12. mjesecu i da zaradite lijepo. Vidimo se ljudi!